prijava kvara, nije promidžbena poruka, Bože sačuvaj, znači Lučkoj upravi Split želim prijaviti, zato se to zove prijavak, kvar ove ure, ovog žveljarina, ovog, kako ni to reću, digitalnog displeja. Znači ja sam ovdje već 10 minuta, ja gledam, on piše da je 23:01 sat, da sam ja treći šta ga gledam i šta još piše treći neki podatak da je stupnjeva 5,5. I ja to prijavljujem, mislim, ja sam taki i taki, samo taki i nek se znade gdje je znak ovaki, jeli, u trajektnu luku, skratite muku, popravite kvar, učinite nam građanina dar, da je točan, da je crvo točan i da je moćan. Znači, 23:01 kaže da je sat i opet, evo, nuga, kaže da sam treći koji ga snima, kao ono zname, i kaže da je, evo malo se digla fibra, da je 5 stupnjeva i 51, kako se zove dilo stupnja.